Trsat se jučer vratio u srednjovjekovno doba. Ni kiša nije spriječila da se održi manifestacija Povratak Frankopana, koja je i ove godine bila centralni dio slavlja Dana Trsata. Jutro su se, evo, vitezovi su digli svoje šatore, postavljene su mete, pripremljeno je sve za ovaj dvoboj, za streljičarski turnir. Poseban trenutak bio je već tradicionalan svečani defile svih sudionika u povijesnim odorama. Fate largo, idu knez Mikula IV. Frankopan i njegova pratnja! Svi smo bili u toj svečanoj povorci koja je prošla preko Trsata. Pred crkvom nas je pater Gvardijan blagoslovio, to je nekako već uobičajeno. Imamo i konje i kočiju. Trsačani su oživjeli povijest prikazom srednjovjekovnog života. Najupečatljiviji su bili vitezovi sa svojom opremom u viteškim taborima. Posjetitelji su mogli uživo vidjeti i arsenal pravog viteškog oružja. Imamo masu sjekira borbenih, štitova za štitozid, za borbe sa mačevima i štitovima, oklope od rukavica, kaciga, chainmaila, odnosno žičanih košulja, coat of plates, odnosno full oklopa za tijelo. Viteško oružje je posebno oduševilo najmlađe. Šta to ti imaš na ruci? Naravno, ovu kacigu. Mislim ovu rukavicu. A čemu ona služi? Da stiti ti ruku. Jako vole saznat sve o tome. Oni svi žele biti vitezovi. Mnogi misle da ovoga dječaci više nego djevojčice, ali u zabludi smo. Cjelodnevni program manifestacije uključivao je i brojne druge zanimljivosti poput izložbe starih zanata, srednjovjekovne kuhinje i vrtuljka te uslikavanja lica s različitim motivima. Najčešće nam traže vitezove, princeze, normalno doba Frankopana je jedna predivna manifestacija. Konkretno nudimo stakla i namjeravamo puhat stakla kako su nekad Frankopani radili, nastavi tu tradiciju koja je nekad bila. U Hrvatskoj su bile neke staklane gdje se radilo i umjetničko staklo. Pa evo, pokušavamo nešto, jako su vremena teška, nisu baš sklona obrtnicima, ali evo, uspijevamo nekako zainteresirati publiku. Događaj je okupio brojne frankopanske udruge s našeg područja. Dani Trsata obilježavaju se povodom proslave oslobođenja Trsata te povodom blagdana zaštitnika Trsata Svetog Jurija.